Mimohodom, kroz Lepenicu i posjetom župne crkve počelo je druženje članova kulturno-umjetničkih društava koji su ove godine došli pokazati svu raskoš hrvatske baštine u pjesmi i igri, narodnim običajima i nošnjama u BiH i Hrvatskoj. Na ovogodišnjim lepeničkim jesenima publika je u prepunoj dvorani osnovne škole mogla uživati u doista kvalitetnom programu. Nastupili su tako Klapa Kampanel Kaštela, Pojatno Zaprešić, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Gromiljak, Dubrave Aladinići i Stolca, Donja Rama Gračac, Napredak Novo Sarajevo, Rudine iz Livna te Bečarac Lepenica. Unatoč svim ovim problemima kojima nas svakodnevno mediji obasipaju, lošim vijestima, evo ovo je jedna lijepa vijest. Posebno me raduje što je večeras dvorana bila prepuna, što znači Kiseljačankama i Kiseljačanima je dosta tih loših vijesti, idemo se malo okupiti, idemo se malo razveseliti, idemo pogledati ono što su kulturno-umjetnička društva marljivo pripremala protekle godine. Za dvije godine će biti 40. okrugla obljetnica, kulturno-umjetničko društvo Bečarac kao nositelj, a ove godine po prvi puta uz pomoć kulturno-umjetničkog društva Fra Carlo Kujundžić su uistinu priredili jednu izvrsnu kulturnu večer. Mi nastojimo konstantno da Lepeničke jeseni koliko možemo da radimo na kvalitetu, da podižemo kvalitet, raznolikost. Eto, ove smo godine uspjeli da to budu dvije večeri. Prva večer koja je bila izložba ovih slika, uradaka, paleta Svetane i promocija knjige mladog pisa iz Busovača. Busovača, Lijepac i Koruža. Tako da ćemo i buduće nastojati da radimo na kvalitetu, da podižemo koliko možemo tu granicu nekakvu kvalitete. A vidjet ćemo. A za dvije godine, rekao sam, ako se bude živo i zdravo, bit će dobro. Nadam se. I gosti od kojih neki dolaze svake godine, a neki su po prvi put bili na Lepeničkim jesenima, istaknuli su kako su bili iznimno zadovoljni ovogodišnjom organizacijom te iznimno toplom dobrodošlicom Lepeničana. Mi svake godine dolazimo u Lepenicu i na ove Lepeničke jeseni, tu se osjećamo jako dobro i osjećamo jedno prijateljstvo između Kiseljaka i općine Kiseljak i općine Stolac i nekako veže, nešto nas veže, nešto što mi još ne znamo, ali ja bih rekao da mi brodimo jedan isti problem koji postoji ovdje, ali nadam se da ćemo mi kao Hrvati i u Kiseljaki i u Stocu dočekati da puno manje imamo problema, da se više bavimo kulturom. Naravno, baviti se kulturom to je nešto što ostaje iza nas i naravno i ti mladi su jedno obećanje koje nam jasno daje da ovo što mi radimo nije uzalud i da će to ostati iza nas. Dolje od Dalmacije, mi smo tako uvijek na tim smotrama, na smotre dolaze i druge klape, ovdje imamo jedan potpuno drugi društvo, znači to su kudovi, tako da i ljudi koji u biti ne slušaju klape inače i ne znaju puno o tome, tako da prijem u jednom takvom okruženju je sigurno drukčiji nego dolje. Pokrovitelj Lepeničkih jeseni bili su općina Kiseljak te Ministarstvo prosvjete, znanosti, kulture i sporta kantona Središnja Bosna.